Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, dobrodošli u Dnevnik Plave televizije. Ostanite s nama, evo što donosimo u današnjoj emisiji. Kroz projekt Slavonija, Baranja i Srijem do sada ugovoreni projekti vrijedni 10,6 milijardi kuna. Na sjednici savjeta u Orahovici naglašeno kako se novac koristi za izgradnju infrastrukture, zapošljavanje, razvoj poljoprivrede. Virovitičko-podravska županija slavi svoj dan. Priliku za razvoj vide u korištenju europskih fondova, u čemu su prema broju stanovnika druga županija u Hrvatskoj. Završen je projekt dogradnje i opremanja dnevnih bolnica u Općoj bolnici Virovitica. U novoj zgradi smjestit će se internistička dnevna bolnica i laboratoriji, a novi uvjeti osigurat će kvalitetniju zdravstvenu zaštitu. Kroz projekt Slavonija, Baranja i Srijem, koji je prije 2,5 godine osnovan kao savjetodavno tijelo na području koordinacije provedbe i praćenja korištenja europskih projekata u 5 slavonskih županija, osigurano je gotovo 19 milijardi kuna. A do sada je od tog iznosa ugovoreno 57%, odnosno 10,6 milijardi. Naglasio je to premijer Andrej Plenković na 9. sjednici savjeta koja je danas održana u Orahovici. Od tog je iznosa 5,4 milijarde kuna iskorišteno za izgradnju infrastrukture, milijarda za zapošljavanje kroz projekte za želi i zapošljavanje asistenata u nastavi, te 4 milijarde kuna za razvoj poljoprivrede. Među ostalim gradi se, istaknuo je Plenković, 54 dječja vrtića u 5 slavonskih županija, a sufinanciraju se na tome području i energetske obnove, vrijedne više od 1 milijardu kuna. Detaljniji izvještaj sa sjednice savjeta donosimo sutra u našem dnevniku. Virovitičko-podravska županija slavi svoj dan. I upravo je to prilika da vladajući nabroje sve projekte koje su proveli u posljednjih godinu dana. A njih je, naglašeno je na svečanoj sjednici Županijske skupštine, uistinu mnogo. Ulaže se u zdravstvo, obrazovanje, gospodarstvo, turizam i poljoprivredu. A najveći dio novca za projekte stigao je kroz europske fondove. Mala županija skromnih financijskih mogućnosti priliku za razvoj vidi u korištenju europskih fondova. Na taj su način u posljednjih nekoliko godina proveli brojne projekte kojima je cilj osigurati poboljšanje uvjeta, među ostalim u zdravstvu i obrazovanju. Gradimo nove škole, da stare energetski obnavljamo, a svim našim osnovnoškolcima smo ove godine uz sufinanciranje svih gradova i općina, na čemu im zahvaljujem, osigurali sav besplatan radni materijal kako isti ne bi morali financirati iz kućnog budžeta. Nisu, istaknuo je na svečanoj sjednici Županijske skupštine župan Andrović, zaboravili ni na gospodarstvo. Gospodarstvo je pokretač razvoja svake regije, pa smo kroz projekt mreže poduzetničkih inkubatora sagradili još 3 nova, jedan u Pitomači, jedan u Orahovici i jedan u Slatini, kako bi pomogli mladim poduzetnicima, poduzetnicima početnicima, a onima sa malo dužim stažem uvelike pomaže naša razvojna agencija Vidra i naš poduzetnički inkubator ovdje u Virovitici. Danas oni zajedno provode 165 projekata vrijednih više od 700 milijuna kuna, a u pripremi ih je još 117 u vrijednosti 325 milijuna. Ulaže se među ostalim i u razvoj turizma i poljoprivrede. Svi naši veliki projekti koji su mogli biti financirani iz državnog proračuna ili kroz europske fondove ugovoreni su, grade se ili su već izgrađeni. Podrška stiže i od državnog vrha. Vlada među ostalim županijama pomaže i kroz funkcionalnu decentralizaciju. Samo je na području cijele Virovitičko-podravske županije primjerice do sada bilo u 2018. godini 74 milijuna kuna prihoda više nego što je to bilo prije. No još je jedan projekt koji je potrebno provesti. Izgradnja brze ceste koja će povezati Viroviticu sa Zagrebom, a samim time i s ostatkom Hrvatske, trenutni je prioritet. Mislim da ćemo na tom projektu raditi, on je u svim strateškim dokumentima, Hrvatske ceste o tome vode računa, ministar Butković o tome vodi računa i nastojat ćemo da se taj projekt realizira. Predsjednica Republike Kolinda Grabar-Kitarović uz gospodarski razvoj naglasila je važnost demografske obnove.
Demografski oporavak ostaje našom najvećom zadaćom, jer bez ljudi nema razvoja. Novi kilometri prometne i komunalne infrastrukture uvijek su dobra stvar. Ali usporedo s time treba raditi na otvaranju radnih mjesta, povećanju plaća i donošenju učinkovitih demografskih mjera u prilog obitelji, majčinstva, djece i mladih. Jer upravo su ljudi, naglašeno je, najvažniji faktor oporavka. A svima onima koji su zaslužni za razvoj Virovitičko-podravske županije dodijeljena su priznanja i zahvalnice. Uz sudjelovanje na svečanoj sjednici Županijske skupštine, svoj boravak u Virovitici premijer Andrej Plenković iskoristio je i za obilazak nove bolničke zgrade koja je izgrađena u sklopu projekta dogradnje i opremanje dnevnih bolnica Opće bolnice Virovitica. U novih 2000 četvornih metara bit će smještena internistička dnevna bolnica, pulmološke i kardiološke ambulante te tri bolnička laboratorija. Taj bi prostor trebao osigurati kvalitetniju zdravstvenu zaštitu za više od 100.000 pacijenta koliko ih gravitira Virovitičkoj bolnici. Ambulanta, administracija i prostor na kojemu najteži pacijenti primaju terapiju. Sve na jednome mjestu. Tako izgleda skučeni prostor internističke dnevne bolnice u Virovitici. To je premal prostor i nije niti u standardima u kojima se takav posao obavlja. I upravo zbog toga sele u ovaj novi, primjereni prostor u novoizgrađenoj bolničkoj zgradi. U njemu će, među ostalim, svaka djelatnost dobiti prostor za sebe. Hoćemo odvojiti pacijente koji primaju citostatsku terapiju od pacijenata koji primaju ostalu terapiju, kao što je transfuzija krvi, neke infuzije ili slična terapija koja nije citostatska ili kemoterapija. U ovom istom prostoru, znači, sestra će imati isto tako svoju sobu za vađenje krvi, znači za uzimanje uzoraka, za pripremu terapije i brigu. Prostor je jednim dijelom odvojen staklenim površinama, tako da se može cijelo vrijeme pacijenti mogu biti pod nadzorom. Uz dnevnu bolnicu prostor će ovdje dobiti i kardiološka te pulmološka ambulanta, a u prizemlje zgrade smjestit će se i sva tri bolnička laboratorija, citološki, histopatološki i biokemijski. Veći prostor, ljepši prostor. Veći prostor znači više aparata, mogućnost više aparata. Sad smo nedavno naručili, jer imamo veći prostor, dva aparata koji su prošli postupak validacije u starom laboratoriju koji će se seliti s nama, još nisu funkcije, ali će se seliti s nama u novi laboratorij. To će omogućiti izvođenje 7 novih pretraga zbog kojih su pacijenti do sada morali putovati u Zagreb ili Osijek. Radit ćemo tumor za pluća, cifra 21, radit ćemo za tumor želuca i radit ćemo sve ženske hormone, znači paletu ženskih hormona. Nova bolnička zgrada izgrađena je u sklopu projekta dogradnje i opremanje dnevnih bolnica Opće bolnice Virovitica, koji se u potpunosti financira iz Europskog fonda za regionalni razvoj. Cijeli je projekt vrijedan 50 milijuna kuna, a za izgradnju nove zgrade izdvojeno je nešto više od 22 milijuna i 600 tisuća kuna. Cilj projekta je u stvari poboljšanje dostupnosti pristupa dnevnim bolnicama i dnevnim kirurgijama, što bi trebalo rezultirati smanjenjem liste čekanja i također i broja akutnih kreveta i povećati funkcionalnost dnevnih bolnica. Projekt se provodi od srpnja 2016. godine, a završen je izgradnjom ove zgrade. Uz to opremljeno je oko 2200 četvornih metara prostora u kojemu se nalaze operacijske sale, jedinica za intenzivno liječenje i centralna sterilizacija, te pedijatrijska, kirurška i oftalmološka dnevna bolnica. Cilj je podići uslugu zdravstvene zaštite našim pacijentima, ali svakako i poboljšati uvjete rada našim liječnicima i na taj način ih motivirati za ostanak, odnosno dolazak novih mladih snaga. Jer nakon svih ulaganja u Općoj bolnici Virovitica, nedostatak medicinskog osoblja ostaje gorući problem. O europskim projektima bilo je riječi i na sastanku ministra regionalnog razvoja i fondova Europske unije Marka Pavića s načelnicima i gradonačelnicima iz Virovitičko-podravske županije.
Do sada je na tome području ugovoreno projekata vrijednih 1,2 milijarde kuna, što tu županiju, prema broju stanovnika, svrstava na drugo mjesto u Hrvatskoj. Virovitičko-podravska županija u proteklih 5 godina druga je županija u Hrvatskoj po povlačenju sredstava iz europskih fondova. A da sredstva u toj županiji uspješno i koriste, uvjerio se ministar regionalnog razvoja i europskih fondova Marko Pavić u radnom posjetu u toj županiji. Virovitičko-podravska županija je povukla, odnosno već do sada ugovorila, 1,2 milijarde kuna, od toga je Virovitica 387 milijuna kuna. Sad ćemo još pogledati i neke od obnovljenih dvoraca i projekata koji se koriste. Osim iz europskih fondova, ta županija određena sredstva dobila i kroz projekt Slavonija, Baranja i Srijem. Meni je prije svega drago da projekt Slavonija ide dalje. Kroz razvojni sporazum projekta Slavonija, Virovitičko-podravska županija će dobiti više od 200 milijuna kuna za 5 strateških projekata za koje smo imali planirane, odnosno za koje smo imali već građevinske dozvole. Od 5 strateških projekata jedan je i realiziran, i to multifunkcionalna hala u kojoj se održao sajam Viroexpo. Započeli su radovi na Centru za istraživanje i razvoj u mljekarstvu, dok je u tijeku natječaj za obnovu dvorca Janković u Cabuni, koji bi trebao postati Centar za kulturu zdravlja. Za preostala dva projekta nositelji su grad Orahovica i općina Špišić-Bukovica. Radi se o uređenju turističko-rekreacijnog centra u Orahovici i jezera, vrijednosti 80 milijuna kuna. I peti projekt je nositelj općina Špišić-Bukovica, projekt koji je već prijavljen. Radi se o projektu Kuće čaja, koji će isto tako biti centar za posjetitelje, kojim će se doprinijeti razvoju turizma kako na općini Špišić-Bukovica, tako i na području cijele naše županije. Kroz razvojni sporazum županija će dobiti sredstva s kojim će pripremiti i dokumentaciju za neke nove projekte. U narednom periodu predviđeno je 10 milijuna kuna za projektnu dokumentaciju da isprojektiramo ono što ćemo moći financirati u idućem operativnom programu. Mi pripremamo projekte, naravno da ćemo biti spremni i sa projektnom dokumentacijom, ali za novi operativni program kako bi i dalje bili među vodećim županijama u povlačenju EU sredstava po glavi stanovnika. Osim toga, na sastanku ministra Pavića i načelnika i gradonačelnika s područja te županije razgovaralo se i o budućem operativnom razdoblju. Ono što je najbitnije, došli smo razgovarati s gradonačelnicima, načelnicima, došli smo otvoriti dijalog i mislim da je to korisno vidjeti sa terenom na koji način se apsorbiraju fondovi, koje su im potrebe i na koji način najbolje isprogramirati sljedeće financijsko razdoblje. Sva uložena sredstva, ali i ona koja će županija tek povući, trebala bi, naglašeno je, doprinijeti razvoj te županije i povećanju standarda njenih stanovnika. Ostaje nam još vidjeti vremensku prognozu. Sutra će biti pretežno sunčano, u unutrašnjosti povremeno uz umjerenu naoblaku. Ujutro je mjestimice moguća magla. Vjetar će biti uglavnom slab, u gorju povremeno umjeren sjeveroistočni. Na Jadranu slaba i umjerena ponegdje i jaka bura s olujnim udarima, osobito pod Nove Lebite. Poslije podne će bura slabjeti, a na južnom dijelu okrenuti na sjeverozapadnjak i zapadnjak. Najniža jutarnja temperatura od 9 do 14, na Jadranu između 17 i 22 Celzijeva stupnja. Najviša dnevna od 19 do 24 na Jadranu te u unutrašnjosti Istre i Dalmacije između 25 i 30 Celzijevih stupnjeva. Nakon brzog prolaza atmosferske fronte, već će početkom dana biometeorološke prilike biti povoljne. U većem dijelu Hrvatske će omogućiti dobar san i odmor, dok na krajnjem jugu smetnju mogu predstavljati tople noći. U nastavku dana će u cijeloj zemlji biti biometeorološki povoljno, pa ni meteoropati, niti kronični bolesnici ne bi trebali imati tegobe uzrokovane vremenom. Sunčano vrijeme će podržavati dobro raspoloženje, a boravak na otvorenom će biti ugodan. Za četvrtak prognostičari Državnog hidrometeorološkog zavoda najavljuju većinom sunčano vrijeme, u unutrašnjosti mjestimice uz jutarnju maglu. Od petka promjenjivo, povremeno uz kišu i pljuskove s grmljavinom, češće na Jadranu. U unutrašnjosti vjetar većinom slab, u petak i umjeren sjeverni i sjeveroistočni. Na Jadranu većinom umjerena, u petak na sjevernom dijelu i jaka bura te sjeverozapadnjak.
Stigli smo do kraja dnevnika. Hvala vam na pozornosti, poštovani gledatelji. Ponovno smo zajedno sutra u isto vrijeme na isto mjesto. Do tada, lijep pozdrav!